kao što smo vam to i obećali, nakon svih tih obveza, vrijeme je da krenemo dalje, kao što to naši sugrađani od nas očekuju. Naš je osnovni prioritet upravo obnova objekata u vlasništvu grada Zagreba i tom smo prioritetu posvećeni još od prvog potresa 22. ožujka prošle godine. Nakon interventnih radova na više od 100 objekata u sustavu odgoja i obrazovanja, u proteklim smo mjesecima zagrebačkoj javnosti podastrili podatak o 11 odgojno-obrazovnih objekata na kojima je potrebno napraviti veće zahvate. Stoga vas i kao predstavnike medija, kao one koji su na neki način spona između nas i naših sugrađana, pozivam da već u ponedjeljak 8. ožujka budete zajedno s nama na početku radova na gimnaziji tipičnog rezovačkog u Gornjem gradu i u srijedu na početku radova na područnom objektu Lato osnovne škole Savski Gaj. Jednako tako sada mogu najaviti da ćemo utorak i otvoriti objekt dječjeg vrtića Središće uz novo otvorene osnovnu školu. To su doista objekti na koje smo iznimno ponosni. Moram reći da idući tjedan kolegicu Oliveru Majić u mene čeka i sastanaka. Prvo sa pročelnicima gradskih upravnih tijela, zavoda i službi, s predstavnicima Zagrebačkog komunalnog i povezanog društva. Naš je zadatak do izbora koji se nemilosrdno približavaju, kao što možemo vidjeti, utvrdimo naše prioritete, ali i uputimo jedinstvenu poruku svim našim sugrađanima da ćemo i dalje raditi na kvalitetnoj usluzi i u području odgoja obrazovanja, socijalne zaštite, prometa, komunalne čistoće grada i svih drugih djelatnosti. Život Milana Bandića je stao, ali ne smije stati život u gradu Zagrebu. Mi smo danas svi ovdje i hvala svim mojim kolegama koji su se odazvali na pozivu. Mi smo svi danas ovdje kako bismo vam to zagarantirali. Ja znam da je naš gradonačelnik na neki način bio glas da je sve naučio. On je zapravo samo želio u sve biti upućen. U sebe imao tim kompetentnih ljudi, također radišnih ljudi, ljudi koji i danas izgaraju za tu zajedničku misiju, a to je služiti našim sugrađanima. Milan Bandić bio je frontman, bio je dirigent ovog našeg orkestra. Njega više nema, ali vjerujte da svi mi znamo svoju partituru i da nas ništa neće spriječiti u predanom izvršavanju svih naših dužnosti.